A već dovoljno tešku situaciju u poljoprivredi otežavaju i dodatni gubici uslijed suše. Visoke temperature i suša u Posavini uništile su poljoprivredna zemljišta u tri opštine na federalnom dijelu. Ovogodišnja ljetina će biti prepolovljena, a najveće štete će imati najmanja opština Domaljevac, koja najviše i ovisi o poljoprivredi. Iako su toplotni udari i suša više od 50% do sad osakatili ovogodišnji urod kukuruza i soje, elementarna nepogoda na području Posavine još nije proglašena. A općina Domaljevac Šamac kao izrazito poljoprivredna sredina je i najviše oštećena. 350 hektara soje i preko 400 hektara kukuruza koji je trenutno najugroženiji. Znači, to su kulture koje su najviše stradale od ove suše. Poljoprivrednici su očajni jer je do sad zbog suše urod prepolovljen, a ako suša potraje, očekuju se i teže posljedice. Zavisi od strukture tla i od agrotehnike, puno zavisi kako je odrađeno, ali u većini 60% otprilike će biti šteta na našim područjima. Ovo bi trebalo biti bar 4-5 puta veći klip kukuruza, inače prinos 10 tona po hektru, ovo neće biti 3 tone po hektru. Nakon nepogode od poplave, od koje se ova najmanja općina još nije oporavila, ovo je novo stradanje. S obzirom na proračun općine Domaja Šamac, nismo u mogućnosti samostalno pomoći našim poljoprivrednicama. Očekujemo, znači, od nadležnog ministarstva poljoprivrede, od federalnog ministarstva poljoprivrede. Kao da se sve urotilo protiv ove najmanje i najmlađe općine, a posljedice i ovog udara se najviše očituju na povećanju iseljavanja.